Svake godine grad Bijeljina izdvoji oko 100.000 konvertibilnih maraka za pomoć porodicama poginulih boraca i prevashodno stambenom zbrinjavanju, a Stani Manojlović iz Ljeljenče poginuo je suprug Savo na Glamoču 1995. godine, koji je iza sebe ostavio suprugu i dvije kćerke koje su živjele u trošnoj kući skoro neuslovnoj za život. Porodica je iz sobstvenih sredstava počela sa izgradnjom pomoćnog objekta, a kada nisu imale više novca za nastavak radova, u pomoć je priskočio grad Bijeljina sa donacijom. Mi smo donijeli odluku da im pomognemo u izgradnju ovog objekta i sa nekih 13.500 maraka pomoći koliko su im dali, oni su uspjeli, kao što vidite, da naprave krov, da napravimo nove prozore, da obezbedi dvije prostorije za normalno stanovanje. Naravno, ovdje još nedostaje puno toga, oni ne mogu zato što žive isključivo od dnevnice, sve tri one idu u dnevnicu i ne mogu oni dalje. Ja se nadam da ćemo mi iduće godine opet odvojiti jedan dio, ovo bi bilo neophodno s polja izraditi, malo utopiti ovu kuću da manje troše. Sa novim, mada još uvijek nezavršenim objektom, porodica Manojlović stekla je koliko toliko normalnije uslove za život. I živim ovdje sa mamom, sestrom i malim sestrićem. Želim sam da se zahvalim gradonačelniku što vodi računa o porodicama poginulih boraca. Nama je pomogao i nama mnogo znači. Na području grada Bijeljine trenutno ima 30 porodica koje su stambeno nezbrinute i još toliko kojima smještaj nije adekvatno riješen. Imamo još jedan dio ljudi koji je potpuno stambeno nesmješten, imamo jedan dio ljudi kao što su ovi u mjesnim zajednicama po ruralnom dijelu grada gdje im treba pomoć ili su kuće ostarile ili treba renovirati, tako da ćemo i iduće godine nastaviti. Ove godine smo za 6 porodica, među kojima i ova porodica Manojlović, 60.000 uložili od 5, 10, evo kao ovdje 13.500 maraka pomoći u stambenom zbrinjavanju. Ukoliko Vlada Republike Srpske svojim programom pokrene akciju zbrinjavanja i izgradnje stambenih jedinica za poginule borce, na spisku se nađu i porodice iz Bijeljine, grad Bijeljina će se aktivno uključiti u pomoć pri ovoj aktivnosti, a za porodicu Manojlović će pokušati da u narednoj godini riješi se pitanje zaposlenja makar jednog člana porodice.